ću pogledat kad ovo sve ispričam. Ej, Zaki, znaš ono koliko iz petog razreda? Ne, ne, gospod, mi vam slabo koliko jedemo. Penzije su slabe, a i bojimo se ove ptiče i gripe. Znate, baka i ja vam radije kupimo piceka pa ga skuhamo. Nemamo mi zube za kokoši. Halo? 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 Ma ovo je prolupao. Kakve penzije, ma gdje je Zoki? Bok, samo da znaš kako sam se danas preznao, smrznuo, pozelenio i pocrvenio sve u istom trenu kad sam je vidio na hodniku. Mirite se, gospodine. Lezite u krevet i dobro se pokrite. Pijte mnogo tekućine, najbolje čaja i ne izlazite više na taj hodnik. Čovječe. Ovo je Zoki kao da je nešto sa licu zemlje i čini se kao da je i telefonska centrala u kvaru. Halo, obećaj mi da nećeš reći ni riječ dok ti sve ne ispričam. Znači, danas sam sreo onu Maju iz petog ara, iz petog A, i pogledao sam ju ravno u oči i osjetio sam kako mi stroja prolazi cijelim tijelom. Čovječe, totalno sam zaljubljena u tu curu, kad bih samo znala, sviđa mi se barem malo. Pa da si se predstavio, možda bi ti mogla odgovoriti na to pitanje. Molim? Halo, Maja iz petog A je pri telefonu. A ti si sigurno onaj Igor iz petog B koji me danas onako prestravljeno pogledao na hodniku. Pa i ti si meni simpatičan. A ovo je Zoki genijalac, Zoki!